Priopćenje. Infodemija ili pandemija. Kao član predsjedništva HSP ispred Splitsko-dalmatinske županije i gradski vijećnik grada Kaštela iznosim apel i javni prijedlog da povodom novonastale situacije svi gradovi i općine sazovu hitne sjednice gradskih i općinskih vijeća s hitnom tematskom sjednicom po pitanju najnovijih protuustavnih preporuka od strane stožera. Također da se na istima dužno pokrene izglasavanje od strane svih vijećnika, kao legalno izabranih predstavnika naroda u JLS. Također ne znam kako u ovakvoj, navodno kriznoj situaciji, koja je, po procjeni stožera, poslužila kao opravdanje za uvođenje segregacije i diskriminacije društva, nisu proglasili epidemiju i izvanredno stanje jer bi tada mjere možda i imale nekog opravdanja. Zašto i kako je uopće moguće da tako životno bitna odluka nije prošla Hrvatski sabor? Zašto se izabranim predstavnicima naroda na nižim županijskim, gradskim i općinskim razinama nije dala legalna i legitimna mogućnost rasprave te odlučivanja i demokratskog donošenja odluka? Primjer su gradovi Sinj i Primošten, koji recimo ne prihvaćaju odnosno odbijaju provođenje ovakvih mjera. Činjenica i to da se ovim najnovijim mjerama, osim ustavom zajamčenih temeljnih prava i sloboda, krše i brojni drugi zakoni i prava. Pravo na rad, Zakon o zaštiti osobnih podataka ili Zakon o zaštiti prava pacijenata. Dapače, dopuštenje stožera da cijepljene osobe nesmetano šire virus je kazneno djelo, kažnjivost 12 godina zatvora sukladno članku 291. Kaznenog zakona RH. Podsjetit da prema članku 291. Kaznenog zakona, službena osoba koja ne obavi dužnost pa time drugima prouzroči znatnu štetu, kaznit će se kaznom do 12 godina zatvora. Stožer civilne zaštite raspolaže znanstvenim podacima koji dokazuju da je cijepljeni šire virus i unatoč tome donose ovakve diskriminirajuće i segregirajuće, nadasve nezakonite i protuustavne odluke, čime postaju odgovorni, izravno, osobno i neposredno, za svu štetu, uključujući obolijevanje i gubitak života brojnih ljudi. Ono što je također važno istaknuti i što bi vjerujem svi trebali znati, da osobe koje po donesenim mjerama, odlukama i preporukama, ljudima priječe ulazak u zgrade i dolazak na posao, bio to COVID redar ili bilo koja druga službena osoba, ovlaštena pečatom i potpisanim dokumentom, koju nam mora pokazati, može zabraniti ulazak na radno mjesto, pa čak i ako nema službeno odobrenje. Međutim, ta i takva zabrana bez ovlaštenja je protuzakonita i nema uporište u Ustavu RH. Dapače, Ustav RH, u članak 20. kaže, tko se ogriješi o odredbe Ustava o ljudskim pravima i temeljnim slobodama, osobno je odgovoran i ne može se opravdati višim nalogom, znači da svi oni koji krše Ustav i zakon RH u slučaju podizanja tužbe i kaznenog postupka, ne mogu se opravdati s onom tako mi je rečeno ili samo sam radio svoj posao jer osobno su odgovorni. Pravo na rad je temeljno ljudsko pravo i za kršenje toga prava ne odgovaraju poslodavci, nalogodavci, političari i doktora, već izvršitelji kaznenog djela ili u ovom slučaju zločina protiv čovječnosti. Kakve su to uopće mjere ako institucija predsjednika RH, kao dijela izvršne vlasti u RH, poziva sve hrvatske državljane na samovolju, a COVID potvrde javno i otvoreno naziva terorom prema narodu? Gledamo li mi zapravo tihi državni udar u režiji stranke koja je službeno proglašena zločinačkom organizacijom i njihovog stožera? Radi li se ovdje o infodemiji ili pandemiji? Vrijeme je da narod odluči i kaže dosta.